Delegaciji federalne vlade, kao većinskom vlasniku Ferroelektra i radnicima ovog preduzeća, danas je ponovo onemogućeno da uđu u zgradu direkcije u Sarajevu. Ulazak je spriječen uprkos rješenjima suda i uprave za inspekcijske poslove, kojim se nalaže da se radnicima omogući rad u sjedištu društva Ferroelektro. Na ovu odluku, kao i sve prethodne, Stanić Invest se oglušio. Odluka da vi ne možete ući objekat. Ko vi? Pa dobro, reći. Dobro, smaš ti sad pred novinarima, meni nešto govoriš. Pa ne, što je učinio s nami? 4-5 mjeseci ovdje. Evo, ima odluku ovdje da vi ne ima odluka od 7.5. Ima rješenje znam, suda koje... Znam, ti meni govoriš ko zaštar, ja. Pa dobro, onda ti ne. Ti znam govoriš, pa ne ja. Znam ni ja, što meni govoriš čekaj, ko zaštar. Vijedu. Pa ne znam ni ja, ja imam dobro, odta, ti ne možeš učiniti. Dobro, postoji neko večer. A gdje ti je to? Pa ne znam, da znate. Na papiru je nemaš nikada. Imamo on odluku, imamo on odluku, odbavite. Pa gdje da ti imaju? Pa znam, pa dođi sa sudom. Šta ko mi je rekao? Ja radim svoj posao, gospođa. Ja nema nikakvih komentara. Ja ću pokušati ući. Zašto ne mogu? A zašto ne mogu? Ne dozvoli iz ambasade da uđi. Iz ambasade? Ovako je izgledao bezuspješan pokušaj radnika Ferroelektra da uđu u prostorije nekadašnjeg BH giganta. Radnike su spriječili zaštitari i pripadnici SIPE. Ista situacija i nakon nekoliko trenutaka delegacija Ministarstva trgovine Federacije i predstavnici Agencije za privatizaciju Federacije nisu održali sastanak sa VD direktorom Ferroelektra jer se nije pojavio na dogovorenom sastanku. Kutu i tuci ne rade ovako. Evo naše idete, vratite. Mi se vraćamo u zgradu vlade federacije, mi ćemo podnijeti izvještaj resornom ministru. O ovome napravit ćemo zabilješku i naravno po nalogu ministra poduzimat će se dalje rad. Do sada su izvršene sve potrebne radnje. Ugovor sa Stanić Investom je raskinut, a u registru vrijednosnih papira izvršena je promjena vlasnika i većinski vlasnik je Vlada Federacije. Još jednom moram reći ovako, da smo mi tu sa ciljem upozorenja uprave i nadzornog odbora da se ne mogu ponašati kao da upravljaju nečijom tuđom imovinom. Ovo je imovina i preduzeće Federacije Bosne i Hercegovine i resorno ministarstvo i ova vlada će poduzeti sve zakonom predviđene mjere da zaštiti i imovinu i preduzeće. Na taj način pokušava da kupi vrijeme jer svaki dan u Ferroelektru proveden za njega je ogromno bogatstvo i ogromna dobit, a nažalost za Ferroelektro velika šteta. Radnici Ferroelektra potražuju više od 30 plaća. Kompletne plaće 34. mjesec, kompletne. To je ovo zadnje što ne primamo ništa. A prije toga razlika otprilike 50% sam primao od onoga ugovorenog. Mi očekujemo da će se ovo završiti, naravno, ući ćemo mi ako Bog da u zgradu najnormalnije, legalnim zakonitim sredstvima. Očekujemo danas od ministra da odmah interveniše. Poručeno je da će Vlada Federacije poduzeti sve zakonom predviđene mjere da preuzme upravljanje svojom imovinom u Ferroelektru, jer iako je Stanić Invest podnio vanredni pravni lijek Vrhovnom sudu Federacije, to ne odgađa izvršenje pravosnažnih sudskih presuda.